Knežević razobličio Đukanovića na Twitteru. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević obratio se predsjedniku svih građana Milu Đukanoviću aludirajući na njegove česte promjene ideologija. Kad ti je trebao krst, bio si Srbin, kad ti je trebao polumjesec, bio si Bošnjak i Albanac, kad ti je trebao papa, bio si Hrvat, sad kad ti treba Nikšić, misliš da si Crnogorac, a u stvari si sve vreme veleizdajnik, napisao je Knežević na Twitteru.